Svi najvažniji ljudi, datumi, književna izdanja i događaji koji su obilježili povijest ogranka Matice Hrvatske Slavonski Brod objedinjeni su na izložbi otvorenoj u prostoru Slavonsko-brodskog državnog arhiva. Posljednju ovogodišnju izložbu arhiv je naime posvetio povijesti Matice od 1990. do 2020. godine. Dakako da sam i zadovoljan i sretan i kao jedan od autora, a zapravo prije 20 godina glavni autor, idejni začetnik uopće tako jedne priče kroz izložbu. Nakon izložbe u povodu 20. obljetnice, ovoga puta 30 godina povijesti brodskog ogranka, u izložbu su pretočili Ivan Medved, Domagoj Zovak i Gordana Slanček. Na 61. panou svi posjetitelji moći će se uvjeriti o plodonosnim godinama i rezultatima rada članova Matice. U pravilu radimo izložbu ljudima i tako da bez ljudi nema ni nekakvog sadržaja. Tako da, evo, tu smo na jednom panovu se prisjetili svih predsjednika Ogranka Matice Hrvatske, koji su znači bili na čelu tih timova koji su vodili Maticu Hrvatsku zadnjih 30 godina. Na mnogim panovima će se prepoznati i sami građani koji su posjećivali ta brojna događanja. Imamo jako puno fotografija baš sa samih nekih događaja gdje je naglasak znači na samoj publici, pa evo, ljudi se mogu pronaći možda. Možda su tada bili malo mlađi, imali malo više kose i tako, ali ipak to je neki način malo i nostalgična izložba. Nostalgična, no i dokumentarna, jer 30-ljeća brodskog ogranka obilježili su važni projekti prepoznati i na nacionalnoj razini, prvenstveno dvije književne edicije. Svakako smo ponosni sa savremenim djelima Ivana Prlić-Požuranić. Imamo i razno podrške od još od tadije dok je. Ono što on nije napravio, puno puta sam rekao, evo mi smo napravili, a to je bio na potezu sigurno institut za književnost HAZU, odnosno središnjica Matice. A tu je dakako i kronika Franjevačkog samostana, ja ću samo se malo vratiti u to vrijeme, prije ovih demokratskih promjena, ja i Artuković smo išli tada u skupštinu općine nuditi mogućnost objave kronike Franjevačkog samostana, znajući koji je to značajan izvor za našu povijest. Nažalost, Brod nema puno pisanih izvora, se razumije. Se ima nešto što ima, ali to nije i dakako da kronika upotpunjuje sliku o Brodu kao Brodu. A sliku o Matici upotpunila je zasigurno i ova izložba. Posebno su ponosni, kako je istaknuto na otvorenju izložbe, na rad s mladima i poticanje na bavljenje kulturom i književnosti. Tu je objavljena jedna impozantna knjižnica naših mladih pjesnika od Šoštarić preko Kristine Kegljani, da ih sve ne nabrajam, koje su dobile šansu da zapravo svoje radove i objave. Meni osobno vrlo je draga, tako kažem, priča koja se odnosi na maturante. Svake godine znači Matica je dodjeljivala te nagrade i na tim fotografijama su znači dobitnici. Svi se smiju, svi su sretni što je neko prepoznao taj njihov trud i njihov rad i to im sigurno može biti poticaj za budućnost. Povijest brodskog ogranka Matice Hrvatske obilježila su književna izdanja, tribine, promocije, koncerti, no ponajprije ljudi. Među njima prvenstveno oni koji su imali čast, no i odgovorni zadatak voditi ogranak. Od Ivana Jelića, Mate Artukovića, preko Marijane Kolundžić, Hrvoja Špicera, sve do današnjeg predsjednika Ivana Medveda. Uvijek će biti onih koji su zainteresirani i za pisanu riječ, i za pjesmu, i za govor, i za nastupe u kazalištu, i da će, kako god mladi imaju danas, puno, puno izazova i puno mogućnosti da se negdje vide i čuju, da će ostati ta nit i ta veza sa književnim stvaralaštvom koje se može uobličiti na više načina. Nama koji smo bili svjedoci toga vremena bude zapravo neizmjerne uspomene. Evo, šećući među ovim panovima, zapravo gledajući naslove knjiga, fotografije, automatski su mi se u mislima javljali bljeskovi, uspomeni na sjajne ljude, razgovore, na neka vremena. Zaista se mogu samo nadati da će ovo ustrojstvo po gradovima i po županijama sa središnjicom u Zagrebu nastaviti raditi dalje, jer ono što najvrijednije Matica radi, naravno je predstavljanje, čuvanje i promocija hrvatske kulture u najširem smislu riječi, ali prije svega predstavlja hrvatske knjige, hrvatske pismenosti.
Hrvatsku knjigu, pismenost, povijest i kulturu kao i stvaralaštvo mladih, ogranak Matice Hrvatske Slavonski Brod poticao je proteklih 30 godina kroz objavljenih 70 književnih naslova, na desetke promocija knjiga, književnih večeri, obljetnica, sudjelovanja i organizacije događanja na velikim manifestacijama poput Svijeta bajki Ivane Brlić-Mažuranić, Dana plesa posvećenih Mičorak Slavenskoj ili Tadijinih jeseni. Ovu značajnu izložbu koja svjedoči o bogatom kulturnom životu grada na Savi posjetitelji mogu razgledati svaki radni dan u prostorima Državnog arhiva u Cesarčevoj ulici.